ljudi praviti da ne postoji COVID, postoji. Nisu ovi milioni ljudi umrli u svijetu od nečeg drugog, nego su umrli Srbi od COVID-a. Nije više od 8000 ljudi u Hrvatskoj, nekakvog Srbi od COVID-a. I nismo mi svi na svijetu zadnji 18 mjeseci non stop angažirani da rješavamo ta pitanja. Ako ima ljudi koji misle da toga nema, ja to mogu poštovati, ali se mogu ne suglasiti sa njihovim stavom, a to da oni na ovaj način budu tako intruzivni prema školama, prema ministru, to ne dolazi u svijetu. Razboritost, mudrost, informiranost, velike većine hrvatskih građana, poželju za zdravstvenu sigurnost, poželju za normalnim funkcioniranjem života. Ako je neko imao mjeru i žarnost i prema mentalitetu naših ljudi, prema slobodama, prema što manjim ograničavanju našeg načina života, imali smo mi da bi bolje vidjeti te iste da su živjeli u nekim zemljama zapadnih demokracija, recimo u Europskoj uniji, jer mjesecima nisu mogli ići niti u muzeje, niti u kino, niti u kazalište, u restorane, takvi kafići i to što drugo, a nisu mogli imati niti jedan neke vremena osobe u protivnosti frizerskih salona ili slično. Prema tome, to takvo ponašanje u odnosu na mjere koje imamo je disproporcionalno. Je suvišno, ne znam koga tu nastoje dotaknuti s njim. Mislim, neće ništa promijeniti. Da, promijenili su to da zaštitari stoje ispred škole. Danas i pred te škole je bilo jako ružno vidjeti. Kako to utječe na djecu? Ha, bolje da su nam sigurni i nastavnici i ravnatelji i djeca, nego da nisu. Pa nije to ništa neće. Gledajte, mi smo nastavili da se taj zakon donese na temelju inputa struke. Oni su bili uključeni baš svi. Ta politička i stručna odgovornost za taj zakon je poprilično široka. Za njega su glasali skoro svi u Hrvatskom saboru, ne znam, par glasova koji su možda bili protiv ili suzdržani. Ne sjećam se na koji zakon je prihvaćen od tog amandmana oporbe, koliko su inputa dali arhitekti, građevinari, zaštitari, kulturne baštine, konzervatori. Nema ko nije na njega dao input. Jedno je teoretski postavljanje zakona očito u praksi, gdje da bi se osigurala pravna sigurnost, a to mi praktički govorimo o planom načelu pravne sigurnosti, ovako kompliciranim, nesređenim imovinsko-pravnim odnosima kako primjerice postoje u gradu Zagrebu predstavlja situaciju u kojoj imamo određene čepove i rastre koji su zbog toga svi kod nas nije zadali na servisima pomnova, dakle to ne radi najmo, mi smo bili uopće koliki osigurali mjesec strana i da su puno solidarnosti Svjetske banke, Europske investicijske banke, Europske banke za obnovu i razvoj, sredstava iz proračuna, dakle iznos novaca sada je manji problem. Sad je stvar provodnje i ono što je sigurno problem i više dugoročno problem je rast cijena u građevinskom sektoru, sirovina, materijala, pa gradova u konačnici, tako da ćemo s te strane morati naći prvo rješenje u proceduralnom očekivanju, da ne tako formalno nazovem, a drugo je sredstva. Ima li dugoročno